U gradskoj upravi danas je održan sastanak čiji je cilj bio analizirati situaciju u javnom gradskom prijevozu Libertas te iznaći rješenja za postojeće probleme. Mi smo imali razgovor sa gradonačelnikom, bili su i općinari tu i predstavnici jednog i drugog sindikata, radničkog vijeća. Sad ćemo vidjeti sa upravom kako dalje, situacija nije dobra. To je sve, vidjet ćete s gradonačelnikom, možda će nam daš koje smjernice više. Idemo dalje. Je li najavljen neki novi sastanak? A nije najavljen sastanak, sad će ići kroz pregovor i ovo dalje, da li će ljudi ići u mirovinu i tako dalje, nešto će se raditi na tome, ali situacija nije dobra. Mislite financijski ili zbog korone? A zbog korone financijski. Načelno smo razgovarali, s obzirom da aneks kolektivnom ugovoru traje do 31.8. razgovarali se što kako dalje, s obzirom da je situacija, svi znamo, ne samo kod nas, nego na području cijele Hrvatske, cijelog svijeta jako loša, pogotovo gospodarski je naša županija najviše pogođena i znamo i sami kako nam je završila turistička sezona, tako da se ne možemo pohvaliti baš u kakvom smo slučaju, u kakvom smo situaciji, tako da moramo razgovarati sa našim djelatnicima. Konkretnih rješenja za sad nema, no pregovori sa zaposlenicima o njihovom statusu se nastavljaju. Podsjetimo, nedavno su započeli razgovori s pojedinim zaposlenicima ove gradske tvrtke. Ponuđen im je odlazak u mirovinu, no nekima od njih ponuđen je niži iznos od onog kojeg zakonski i sukladno ugovoru zaslužuju nakon 40 godina u tvrtki. Direktor Ante Vojvodić za Dubrovačku televiziju ranije potvrdio kako su razgovori u tom smjeru pokrenuti, no istaknuo je kako nitko nije primoran prihvatiti ponudu koja mu ne odgovara. Isti stav ima i danas. Kogo je izrazi želju i volju i ako se uspijemo dogovoriti, naravno da je to opcija otvorena. Bilo je određenih prijepora, jeste li postigli dogovor na kraju? Pa evo, s određenim postotkom ljudi smo postigli, s određenim nismo, nekome se još radi, neko bi radio još 2, neko 3, neko 5 godina, jer ono, ima tu ljudi kojima fali pola godine do mirovine, ima ljudi što fali 3, nekome fali 5. Do sad je u mirovinu zaključno s 31. kolovoza otišlo 11 zaposlenika Libertasa, a kroz rujan se očekuje još 3 do 4 odlaska. A koronavirus ušao je i u prostorije Libertasa. Kako nam je potvrdio direktor Vojvodić, prije 2 dana evidentiran je slučaj zaraze u uredskim prostorijama prijevoznika. Kod dvojice kolega je potvrđen, tako dvojica su još na ispitivanju, čekamo nalaze, tako da ono, sve smo tu u dogovoru sa Zavodom za javno zdravstvo Dubrovačke županije. Moramo i reći to, evo, jutro smo počeli sa mjerenjem temperatura svakog djelatnika koji dolazi na posao, tako da ono, poduzimamo mjere koje su u našoj moći, sve onaj u suglasnosti sa Zavodom za javno zdravstvo. Uz nova pravila Libertas nastavlja s radom, a Vojvodić ističe kako se nada da će stanje uskoro biti povoljnije, kako za radnike, tako i za tvrtku u cijelosti.